Modrić blizu potpisa za Dinamo, dobio poziv od predsjednika Velimira Zajeca. Ljudi moji, ostavite like, ostavite pretplatu i mi idemo krenuti s današnjom temom. Dinamo je danas u jutarnjim satima na društvenim mrežama objavio kratak video kojim je raspametio navijače. Video počinje kadrom raslinja u vrtu i zvukom cvrkuta ptica. Kamera se zatim spušta na stol na kojem uz kavu i pršut nalazi današnje izdanje Marke, najčitanijeg sportskog lista u Španjolskoj. Nakon toga nepoznata ruka otvori novine i onda vidimo da je na njenoj trećoj stranici preko cijele stranice Dinamo dres brojem 10 i prezimenom Modrić, te hashtag imalo bi smisla, što je poruka kojom Dinamo već duže vrijeme mami Modrića da se vrati u klub iz kojeg je otišao davnih dana. Još je dodan prijevod frazi na španjolskom, a da je ovo ozbiljan poziv isto tako nam svjedoči da se na dnu stranice nalazi veliki Dinamov grb i uz njega potpis predsjednika kluba Velimira Zajeca. Očito je da je Dinamo za poziv Modriću zakupio udarnu treću stranicu novina koje dnevno čitaju milijuni Španjolaca. Znači da je dosta skupo platio ovakav oglas. I evo, to je to do današnjeg videa. A recite mi, mislite li da li će Zajec uspjeti ovakvom idejom dovući Modrića u Dinamo? Ima li za to šanse? Pišite u komentarima, ostavite i subscribe, like i mi se vidimo neki drugi puta. Lijep pozdrav!